Ove hrabre i uporne žene u aktivnostima na prevenciji i ranom otkrivanju raka dojke daleko su odmakle. Zahvaljujući mobilnom mamografu kojega su uz pomoć dobrih ljudi, općinskih i županijskih institucija nabavile prije 7 godina, spašeno je mnogo ljudskih života. Ako uzmete da smo ukupno napravili 8.500 pregleda, PHD potvrđeni nalaza je 115. Sad uzmite 115 života i u tome je jedan znatan broj onih koji su bili asimptomatski, znači ništa nisu sami primijetili. Kontrola i na kontroli je već bilo da je to zloćudno i tako. I evo, danas je točno mjesec dana da sam odsjekla dojku. Novo oboljelih, nažalost, ima sve više i više. Od nove godine mislim da 10 pacijenata je bilo na našem kirurškom odjelu. Tako da ima i mladih, ima i starih. Među njima je 84-godišnja bakica. Udrugu ne čine samo oboljele žene, nego i njihove zdrave sugrađanke koje im radom i druženjem daju potporu. Meni je zadovoljstvo ovim ženama koje su jako hrabre dati potporu i ja se lijepo osjećam s njima. Ovakve i slične manifestacije prigoda su za prikupljanje novih sredstava, razmjenu iskustava i uzajamno davanje potpore. Predstavnici nadležnog ministarstva, zdravstvenih ustanova i zavoda svojim dolaskom uz stručnu i financijsku potporu ženama daju i ono što im je itekako bitno – moralnu potporu.